Višenamjenskih helikoptera na Lučkom. 194. eskadrila višenamjenskih helikoptera s helikopterom UH-60 Mike pruža 24-satno dežurstvo za potrebe potrage i spašavanja na teritoriju Republike Hrvatske. Na zrakoplovnim manifestacijama. Svakako vas moramo zamoliti i upozoriti na pojačanu zaštitu. Kapetan Križanić i kopilot Kraljić upravo su izvršili dolazak u područje rada. Ono što slijede su manevri brzog zaustavljanja i to za 270 stupnjeva. Helikopter Augusta Bell 202. Pozdravite pljeskom naše drage prijatelje koji dolaze iz zrakoplovne baze Lučko. Oni su se vama naklonili. Uživajte u nastupu